Turiste na otvaranju olimpijskih igara, kako su se izrugivali Isusu i posljednoj večeri. Zamislite da su bilo kojoj državi se izrugivali. Zar ne bi odmah bila upućena ona diplomatska nota? Postavlja se pitanje, ne samo papa, jer papa je tako, jedan na vrhu, nego Vatikan, čitav, te institucije, kako ne reagiraju na takvo ruganje posljednjoj večeri Isusu i temelju naše vjere? Zašto nisu nekakvu diplomatsku notu ili javno nastupili i jednostavno na taj način se pobunili protiv toga zlorabljenja, ismijavanja ili napada na kršćanske vrijednosti? I ne samo papa i Vatikan, nego bilo koja druga kršćanska institucija, od pravoslavnih, protestanata ili ne znam koje druge kršćanske nominacije. Vidite, Isus je izdan. Što možemo mi, pojedinci, mali, osim evo govoriti vam ono što i sami vidite? Ali možemo vam reći, progledajte što je Isus govorio, imaju oči, a ne vide, uši, a ne čuju. Otvorite oči i progledajte, otvorite uši i čujte. Isusa su ne samo ovaj put izdali, nego ko zna pokoji već put da ga izdaju oni koji kažu da Isus, za Isusa i za vjeru našu rade. Evo, vama slijepcima koji još niste progledali, neka se oči otvore, pa bar sada progledajte da im ništa ne znači kada im rugaju se Isusu, kada se rugaju vjeri, kada gaze, a znate u svijetu da je najviše oni koji kršćane ubijaju. I toliko kršćana je ubijeno, ali kršćani nisu diskriminirani, nego kako no, svoje pribaci drugome, pa ispada po njihovoj priči da kršćani njih diskriminiraju. Evo dokaza da je sve drugačije. Progledajte, neka vam Bog otvori oči da vidite, uši da čujete i mozak da jednom počnete razmišljati i shvaćati što se događa. Svoje neka Gospodin blagoslovi i čuva. Budimo uza svog Isusa, a On je pobjednik. Neka vas blagoslovi i čuva Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Slava svesimom Bogu u vjekove. Slava mu.